Općina Čitluk nastavlja s ulaganjem u širenje mreže javne rasvjete. Najnoviji projekt u ovom području težak je nešto više od 40 milijuna maraka usmjeren postavljanju javne rasvjete. Uz rasvjetu planiraju raditi i na mreži kanalizacije. U ovoj godini planirali smo nastavak ulaganja u cestovnu infrastrukturu, u rasvjetu. Nedavno smo dolje i kružni tok kod križa u Međugorju osvijetlili. Sad sljedeći naj projekat uz magistralnu cestu u Potpolju, znači dolje prema Međugorju i nastavak u svim našim naseljenim mjestima. Radit ćemo dosta na širenju kanalizacijske mreže. Evo, u Čitluku se u Rudarskoj ulici uskoro završava taj projekat, a nastavljamo u Međugorju sa mrežom K1, sekundarnom znači mrežom, i naravno širenjem te mreže prikopčit će se novi korisnici. Značajno se ulaže i u obrazovanje, pa se radi i na novim dvoranama u osnovnoj školi Fraslavka Barbarića i u osnovnoj školi Bijakovići. Radimo dvije sportske dvorane osnovne škole Bijakovići, evo, koja je danas proslavila 121. rođendan, i to je, mislim, jedna od rijetkih škola što je u zadnjih 7 godina, svake godine sve veći je broj učenika. Mi je trenutno u općini Čitluk u 3 osnovne škole i u srednjoj školi doktora Fraslavka Barbarića imamo 2231 učenika. Ulažemo značajno, znači, u obrazovnu tu infrastrukturu i radimo dvoranu srednje škole doktora Fraslavka Barbarića. Sad će ići novi natječaj za drugu fazu. Hvaljujući vladi HNŽ-a, mi već evo 3 godine organiziramo besplatan prijevoz za učenike osnovnih škola. Pokušavamo da olakšamo, evo, i ovdje život našim obiteljima, da se ovdje ostaje. Mi smatramo da je Brodnjost lijepo i da ovdje treba ostati. Općina Čitluk povećala je iznos mjesečne novčane pomoći studentima, ali nastavljaju i s praksom o jednokratnoj naknadi za novorođeno dijete. Stipendije za studente koje smo ove godine povećali mjesečno sa 100 na 120 maraka. Ja bih tu istakao isto jednu veliku ulogu naše vlade županije, što je ona isto jednom većem broju učenika, naravno iz naše općine, studenata da te stipendije, tako da i mi ovdje to radimo, što je studentima značajno. Isto tako, mi smo općina koja već dugo godina oslobađamo 200 maraka za stambeni prostor, plaćanja građevinske dozvole. Podsjetimo, u travnju prošle godine počelo je uklanjanje zgrade Kulturno-informativnog centra. Predviđeno je uklanjanje većeg dijela postojećeg te dogradnje novog dijela objekta. A nakon izvođenja radova, zgrada KIC-a bit će višenamjenski objekt. Također, načelnik Radišić ističe kako će uskoro biti objavljen novi natječaj za nastavak gradnje zgrade KIC-a.